Ja sam Sunčana Kukolja-Taradi i ovo je kratki prikaz uporabe virtualne učionice i takozvanog whiteboarda ili bijele ploče u nastavi našeg izbornog e-predmeta Jesmo li kiseli, u kojem sudjeluju studenti druge godine sva 4 naša medicinska fakulteta. Dakle, nalazimo se u virtualnoj učionici Visa IQ-a koja omogućuje audio i video konferenciju. Mi koristimo audio konferenciju i ovaj ovdje pridruženi chat. Upravo možete na ploči pratiti kako studenti konstruiraju jednu od dviju titracijskih krivulja hidrogen-karbonatnog pufera, a to rade prema vrijednostima koje su tijekom nastavnog tjedna izračunali, što individualno, što timskim radom. Te su vrijednosti združili u Wiki tablicu u Moodlu i sada na temelju te kompleksne tablice u Moodlu, tih brojčanih vrijednosti, ucrtavaju na ovoj ploči u našoj virtualnoj učionici pojedine točke titracijske krivulje hidrogen-karbonatnog sustava pufera u zatvorenom okruženju. Ja ću malo ubrzati konstruiranje ovih krivulja. Dakle, kada su ucrtali sve točke, onda sam zamolila nekog od studenata da spoji te točke kako bismo dobili konačnu krivulju tog titracijskog pravca. Evo ga, sad vidite kako neko od studenata upravo to radi i tako će nastati prva krivulja titracijska krivulja zatvorenog hidrogen-karbonatnog pufera. Potom će konstruirati još jednu krivulju i onda će nam te dvije krivulje zapravo biti ishodište za našu diskusiju i na koncu za zaključke koje ćemo donijeti. Prva krivulja je gotova. Sada ćemo pogledati nastanak druge krivulje. Studenti su odabrali crvenu boju, počinju konstruirati, ucrtavati točke od druge krivulje. Opet malo da ubrzam. Evo na koncu, tu su točke druge krivulje i opet ih je neko spojio i s time je taj zadatak bio dovršen. Dobivene su dvije krivulje, one naravno ne izgledaju idealno, no međutim još uvijek su jako dobre i sve glavni elementi tih krivulja se vide i na temelju njih mogu se donijeti vrlo kvalitetni zaključci. Dakle, sada ćemo zapravo krenuti u našu diskusiju. Studenti će interpretirati te krivulje, uspoređivati ih, sličnosti i razlike i donijeti na koncu zaključke. Eto, kao što vidite, nastava ovog tipa u virtualnoj učionici ima puno sličnosti s nastavom na tradicionalnoj ploči, s kredom. Međutim, ipak bitno se razlikuje da smo u ovoj učionici zajednički surađivali studenti sa sva 4 medicinska fakulteta, da smo odabrali vrijeme u kojem ćemo to raditi. Konkretno, taj puta je to bilo negdje oko 9 sati navečer, što će drugim riječima znači da smo svi doma, da smo svi u našim šlapicama, a neki od nas i u lijepim i komotnim pidžamama. Eto, nadam se da sam vam uspjela približiti ovaj vid nastave, da sam vas zaintrigirala i potaknula možda da i vi krenete sa ovakvim interesantnim i zabavnim načinom komunikacije sa vašim studentima.